jako ganuta večeras, također i bez glasa, jer sam na koncertu Radojke Šverko pretjerala. Ono što bih mogla reći za večeras je da je skoro svaka pjesma sadržala poruke koje smo polučili i u ovoj 16. ediciji. Zaljubi se u trenutak. Pomozite mi. Let it be. Aleluja. 16. godina je tu. 16. godina zajedništva, sinergije. Ja mislim da je dovoljno ovo i za mene. Bravo, Ivana, bravo! Hvala Našicama, hvala divnim Konavlima, hvala mojoj obitelji, hvala svima koji su podržali. Prozvaću neke ljude i volila bi kad bi mi se pridružili. Tonči, Hrvoje, Igor, Mija, gospođa Radojka, također, svi sponzori. Ako koga zaboravim, nemojte mi zamjeriti. Voljela bih spomenuti i obitelj Kopri. Gospodin Daniel koji je u trenucima možda i mislio da nisam ozbiljna, ali ja sam samo šutala i radila. U tišini, one ruke koje mi se pruže u tišini puno su plemenitije od onih koje buče, koje mi se pruže pred reflektorima. Tih ruku je bilo beskonačno puno. Grupa Zavasa Konavle, gospođa Luce, tete Kate, apsolutne salve stvari koje bi mogla nabrajati i poteškoća. Moram se sjetiti Boškana, Bačvara, s puno imena, koji je odličan tonac. Molim jedan veliki aplauz. Nitko nije izišao. Zašto ste tako sramežljivi? Prenosim pozdrave i od gradonačelnika grada Našice, koji je trebao danas biti s nama ovdje, i od gospara Boža Lasića, načelnika općine Konavle, također. Oni su svi skupa s nama u mislima, u glazbi. Je li postoji išta ljepše od ove poruke večeras, od ove sinergije, od ove ljepote? Ruke. I sad ću samo još jednu riječ reći. Ruke postoje za puno stvari. Za moliti, za kreirati, za raditi, za svađati se. Ali postoje i za pružiti jedni drugima ruke. Ovdje je večeras sjever Hrvatske, prekrasno rodno mjesto naše Dore Pejačević, kojoj do godine slavimo 100 godina smrti, 1923. godine, 5. ožujka, rođena u Našicama, cvijet nad cvjetovima, zvijezda nad zvijezdama, muza. Također Vlaho Bukovac, kojega smo obilježili 22. preminuo, znači 100 godina smrti njegove, i sada inauguriramo ono što će se slaviti sljedeće godine i s ovim divnim koncertom večeras održavamo čast jednoj velikoj dami glazbe. Sad moram pozvati jednog gospara koji obožava govoriti. To je naš Frano Herendija, direktor turističke zajednice, onaj koji me 16 godina podnosi i pokrijepi, i gospođu Ines Resler da mi se pridruže. Također molila bi našu Konavočicu i Konavljanina u nošnji da mi donesu poklon koji bi rado predali. Jedan ogromni aplauz i avionima. I sad više neću duljiti. Nadam se da idemo dalje. Nadam se da vi to želite. I samo ću završiti ovim riječima ponovno još jedne pjesme. You are the reason. Hvala vam.
Samo 2 riječi. Poklonili smo gospođi Ines Resler, direktorici turističke zajednice, jedan konavudski vez, guantiju sa konavuskim vezom, naravno ono što je najprezentnije iz našega kraja. Samo još kratko, hvala dragim prijateljima iz tamburaškog sastava iz Našica, što su nam oplemenili i uljepšali ovu kasno ljetnu večer sa glazbom. Hvala našoj dragoj Ivani Mariji, koja nam uvijek oplemeni ovaj rujan sa prekrasnim programima kojem donese Epidaurus festival, s kojim inače i nekako zatvaramo ove kulturne programe ljetne. Hvala vama, draga i vjerna publiko, što nas pratite i vidimo se sljedeće ljeto.